Bog te malom. Dakle, na buni ispred policijske postaje dvojicu tuzlaka čekam. Jedan. Evo, neko izlazi. Jednoga nisi htjeli pustiti s autom, brate mili, da ono, kako je taj finuti nije mogao vezati šta govori. Doveo sam drugog, taj ko nešto bolniji. Da. Preuzme auto, jer ga ovome prvom neće sigurno dati ova vlak. Isto kada je počelo da samobratni napad napravi, a nije mu pukao prsluk. I nekako ga se uspio riješiti. Sad ćemo vidjeti. Mrdali, ovdje, bled. Evo, pušli se brezi. Gledaj vam, pustovi okre ovo, ja ne znam. Tako je došlo, ja ne znam. Jer sad lijevo jest, brate, i produži na bunicu mjesto lijevo, ovdje skrene. Haha.